Tina, danas su prosvjedovali mještani ispred tunela. Zašto? Pa dugo je cijelo Zabiokovlje, Imotska krajina, ali i Makarsko primorje. Svi su dugo čekali otvaranje ovog tunela. On je dugačak oko 4 km i 250 metara i kroz njega se doslovce za 10-ak minuta može iz Zabiokovlja stići na more. Cijeli ovaj kraj u tome vidi perspektivu za razvoj turizma, ali i gospodarstva općenito. Međutim, prolazak kroz tunel mora se platiti 20 kuna. Doduše, ako se uzme prepaid ENC uređaj, može se dobiti popust od otprilike 60%, što znači da se plaća cijena od otprilike 8 kuna. Međutim, svi ovdje načelnici, gradonačelnici pa i župan, svi smatraju da će pozitivne učinke ovog tunela na gospodarstvo poništiti činjenica upravo ta da se tunel mora plaćati. Također, mještani s druge strane Biokova, ovi iz Makarskog primorja, smatraju kako je nepravedno kako oni jedini moraju plaćati pristup autoputu. Više pogledajmo u prilogu. Umjesto svečanog otvaranja tunela Sveti Ilija, danas prosvjed. Na svjestan način provociraju dobar dio hrvatskog naroda, zato naplaćivaju tunelinu. Prosvjed je ujedinio Zabiokovlje i Makarsko primorje, a podržao ih je i župan. Da se nađe rješenje da ljudi ne moraju ovakove visoke cijene plaćati. Tunel omogućava svima iz Zabiokovlja da za 10-ak minuta budu na moru. U Zagvozdu kažu čekaju to od davnina. Jer mi smo ga tili sami probijati delamitom. Delamito, Spicu, hoće ići tuć, probij ga tunel. I sad kada probije, sad ga hoće naplatiti. Svjesni su da je skupo izgraditi i održavati tunel, ali tvrde. Postoji kudi kamo skuplje i duže dionice, odnosno projekti koji su skuplji i u izvedbi i u održavanju pa se ne naplaćivaju. I u Imotskom kraju smatraju kako je funkcija tunela da oživi gospodarstvo cijelog ovog kraja. I da bar oni ljudi koji ulažu u Imotski, koji se kreću u Imotskoj krajini, trebali imati besplatan tunel. 20 kuna, 40 kuna u povratku plaćanje, to je mislim sramota. 20 kuna je puno, ali kad uzmeš ENC u redu je. Kad mogu na Hvaru za pivo 40 kuna, mora se platiti 20 za kroz tunel. Slično mišljenje i s druge strane u Baškoj Vodi. Ne bi da se naplaćuje, već ako platiš autoput, onda je logično da imaš neki izlaz, već da ne moraš kružiti okolo na druge strane. Protiv plaćanja su posebice oni koji žive u Imotskoj krajini, a rade na obali. Ljudima koji su iz Imotskog trebalo bi da bude taj tunel besplatan. No za sada svatko tko prođe kroz tunel mora i platiti. A što nas sve kažu mjerodavni, Tina? Ministar Hajdaš Dončić poručuje prosvjednicima da se obrate Božidaru Kalmeti koji im je, kaže, obećavao brda i doline, a toga nema jer infrastruktura se mora plaćati i tako će se morati plaćati i prolazak kroz tunel i kaže da je to, tako reći, njegova zadnja. S druge strane, iz HAC-a napominju kako se kupovinom prepaid ENC uređaja može dobiti popust i tunelarina je onda otprilike 8 kuna. Također tvrde da taj put od 10 minuta na kraju može građane izaći oko 18 kuna, a ako idu okolnim cestama potrošit će na to 35 minuta, ali i sve skupa otprilike 35 kuna. Bila je ovo Tina Kosor.